Gledate Dnevnik TV1, dobro vam večer. Živko Budimir je potvrdio, neće potpisati odluku o rekonstrukciji federalne vlade. Tako će biti sve dok ne dobije dokument bolji od platforme. Čak i ako se to desi, odluka će morati biti donesena u skladu sa Ustavom i zakonom. U praksi, teško da će Budimir pristati na svoju smjenu ministara iz SDA, HSP-a i Narodne stranke Radom za boljitak. Federacija i situacija u federaciji postala je tema američkog i ruskog veleposlanika. Izjave aktera u aktuelnoj vlade federacije govore da je platforma dobra i da vlada funkcionira dobro, istakao je Budimir, kao odgovor na pitanje hoće li potpisati tražene smjene ministara iz SDA, HSP-a i boljitka u federalnoj vladi. I da bi se nešto promijenilo, morat će mi biti prezentirano nešto puno kvalitetnije, ali prije svega morat će biti ispoštivane odredbe platforme. Budimir je istakao i spremnost na razgovor s HDZ-om BiH kao dijelom nove federalne koalicije, te strankom koja traži i 5 ministarskih mjesta kao i mjesto predsjednika entiteta. Nakon sastanka s Budimirom, predsjedavajući zastupničkog doma, potvrdio je da je dobio zahtjev klubova SDP-a i 2 HDZ-a za održavanje vanredne sjednice na kojoj će nova koalicija vjerovatno smijeniti rukovodstvo doma. U skladu sa rokovima koje propisuje poslovnik će biti zakazana sjednica, a podnosioci zahtjeva će naravno morati obrazložiti razloge održavanja te sjednice i naravno kompletan zahtjev i proceduru održavanja, odnosno što će se dešavati na samom sjednici. Sjednica se prema poslovniku doma mora zakazati u roku od 14 dana. Kao zaključak sastanka s Budimirom, Zvijezdić je istakao da će se rukovodstvo i federacije i parlamenta ponašati u skladu s Ustavom i zakonima. Predsjednik federacije upoznao je ambasadore SAD-a i Rusije s aktuelnom situacijom, te naglasio potrebu zalaganja za rad vlade u interesu građana. Nastavljamo o istoj temi. Jučerašnja tvrdnja lidera SDP-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine Zlatka Lagumđije i Dragana Čovića da imaju dvotrećinsku većinu u parlamentu, odnosno 66 glasova, i nije baš realna. Provjeravali smo i pozivali one zastupnike na čije glasove dvojica lidera eventualno mogu računati. Kako sada stvari stoje, od njihovih 56 koliko imaju, mogu još računati na 4 glasa, eventualno 9, ako 5 zastupnika stranke za boljitak pristanu na to, ali teško da će. No i to je nedovoljno. Evo računice. Postignuti dogovor između Lagumđije i Čovića parafiralo je predsjedništvo SDP-a. Bez puno detalja za javnost, održana je sjednica. Tražio se način kako rekonstruisati vlast u federaciji. Treba 66 glasova osigurati u parlamentu, ali to je za sada nemoguće. Na 23 glasa SDA sigurno ne mogu računati, a na one stranke za BiH. Svih naših 7 delegata zastupnika u federalnom parlamentu će biti suzdržani, neutralni. Mi nećemo dati glas za bilo kakvu ovakvu ideološku smjenu. Nema podrške ni trojice HSP-ovih zastupnika. Stranački vrh je zauzeo stav da nema povlačenja bez evidentnih razloga iz vlade Federacije Bosne i Hercegovine, a da mi iziđemo iz vlade Federacije samo zato što je to volja nečija, gospodina Radončića, Čovića ili Lagumđije, to sigurno nećemo. Za boljitak je dobio ponudu od SDP-a i SBB-a da učestvuju u novoj parlamentarnoj većini, a oni će konačnu odluku donijeti sutra na predsjedništvu stranke. Ako budemo imali dobar program koji će popraviti ekonomsku situaciju naših građana, ako budemo imali jamstva da taj program će biti provediv, onda na tu temu možemo razgovarati. Ako toga ne bude, objektivno mi nećemo biti dio nove parlamentarne većine. Preostala su još 4 zastupnika. Ako i budu glasali za, ništa se ne može promijeniti, a tvrdnje su. Vjerujem da ćemo mi do 26. imati brojku nužnu, ako nam uopće bude trebala taj brojka za taj dan. A taj dan zakazana je sjednica Zastupničkog doma Federacije. Čović kaže, ako nam ta brojka i bude potrebna, realno nemaju 66 glasova, zato poziv predsjedništvu Federacije da se drže demokratskih načela. Mi očekujemo da oni kao ljudi, kao što su rekli, svaki za sebe demokratskog habitusa, jeli poštuju parlamentarnu volju i prirodno nema potrebe da špekuliramo o 66 ili više. 66 će biti najmanji broj skupta ako bude trebalo, ali mi vjerujemo da i bez toga da će i predsjednik i dopredsjednik federacije poštovati parlamentarnu volju većine, jer na kraju krajeva i oni su tamo došli parlamentarnom voljom većine. Tu i jeste kvaka. Pozivanjem na demokratska načela želi se izvršiti pritisak na Živka Budimira Mirsa da Kebu ne bili popustili, a teško da će. Da Zlatko Lagumđe ima potrebnu većinu u federaciji, smjene bi se desile preko noći, kao što je urađeno i u 4 kantona.
Evo, čuli ste kako izgleda trenutna računica, a o aktualnoj situaciji razgovaramo i u nastavku. Gost dnevnika je član predsjedništva SDA, gospodin Denis Zvizdić. Gospodine Zviziću, dobro vam večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo, dakle, danas ste razgovarali sa predsjednikom federacije, gospodinom Budimirom. Dijelom smo i čuli njegov stav, no što vam je rekao u četiri oka? Dakle, hoće li pristati na rekonstrukciju federalne vlasti i pod kojim uvjetima? Da, to je bio jedan oficijelni sastanak. Dakle, imao sam zaista jedan dosta dug, vrlo sadržajan i dosta koncizan, ozbiljan sastanak s predsjednikom federacije gospodinom Budimirom. Zaključak toga sastanka jeste da će se on kao predsjednik federacije i ja kao predsjedavajući doma parlamenta federacija ćemo se ponašati u skladu s Ustavom i u skladu sa poslovnikom predstavničkog doma, koji vrlo jasno propisuje procedure za sva moguća dešavanja, za sve moguće scenarije koji se najavljuju u narednom periodu. Evo, spomenuli ste parlament. Dakle, ukoliko natpolovična većina u parlamentu zatraži smjenu predsjednika i potpredsjednika federacije, kakva je konkretno tu procedura? Pa vidite, ja mislim da različiti medijski istupi čelnika stranaka u stvari na neki način stvaraju zabunu. Treba vrlo jasno razlikovati prostu većinu u oba doma parlamenta federacije, koja može biti dovoljna za promjenu čelništva oba doma parlamenta federacije. Hajde, pojasnite vam to. To znači da, recimo, konkretno predstavnički dom kojim ja predsjedavam ima 98 zastupnika i tu je dovoljna prosta većina od 50 ili više zastupnika da bi se promijenilo čelništvo predstavničkog doma. Ali da bi se smijenili ili da bi došlo do smjene ili promjene čelništva federacije, dakle predsjednika i potpredsjednika federacije koji su nosioci izvršne vlasti, za to treba dvotrećinska većina, konkretno u predstavničkom domu 66 zastupnika. Je li to realno u ovom trenutku? Ja mislim da onako sa aspekta izjava čelnika političke partije koji participiraju sa svojim strankama i sa delegatima u predstavničkom domu, da u ovome trenutku skupiti dvotrećinsku većinu uistinu nije realno. Ukoliko se to ipak dogodi, kako će nastupiti i kakav će biti stav SDA? Prije svega da pojasnimo proceduru do kraja. Ukoliko se to i dogodi, to je samo dovoljno za inicijativu za smjenu čelništva federacije, dakle predsjednika i dva potpredsjednika, koja se upućuje Ustavnom sudu, koji je jedini nadležan da može smijeniti čelnike federacije u skladu sa odredbama Ustava federacije, koje jasno propisuju da je to moguće samo u slučajevima ako rade suprotno Ustavu federacije ili ako nisu u fizički ili mentalno sposobni da obavljaju svoje funkcije. Čini se da bi to iziskivalo i puno vremena. Naravno, to zasigurno zahtjeva jako puno vremena. No, u takvoj situaciji, ako i dođe do takvog glasanja, delegati zastupnici Stranke demokratske akcije, njih je 23 u predstavničkom domu federacije, naravno će biti protiv takvog prijedloga, jer smatramo da nije postojao ni jedan razlog da dođe do pokretanja postupka ili zahtjeva za rekonstrukciju vlade federacije, odnosno da je kompletan proces u stvari prouzrokovan jednostranim napuštanjem platforme od strane Socijaldemokratske partije i to u momentu kada su stranke platforme počele da konkretiziraju i da u djelo provode određene zaključke koje su bili dio sporazuma između četiri stranke koje su činile platformu. Zato je sljedeće pitanje. Dakle, razgovarali ste danas sa predsjednikom Budimirom, čuli njegov stav, pretpostavljam da je to i stav generalno HSP-a. Jeste li u kontaktu sa Lijanovićem? Kakav je njihov? Da, mislim da se održavaju vrlo živi svakodnevni kontakti između čelništva SDA, HSP-a i Narodne stranke Radom za boljitak. Narodna stranka Radom za boljitak će imati u ovih par dana svoje predsjedništvo. Predsjedništvo Stranke demokratske akcije će biti u srijedu. Tako da mislim da će ove tri stranke, kao stranke koje još uvijek tvore jezgro same platforme, u narednih par dana imati odgovor na novo nastalu situaciju koja sada dobiva jedan drugi oblik podnošenjem zahtjeva za održavanjem vanredne sjednice predstavničkog doma, a vjerovatno poslije toga i Doma naroda. Po vama, evo, ako je moguće kratko, što je po vašem mišljenju ključni razlog SDP-ova zahtjeva za rekonstrukciju vlade? Pa mislim da svi razlozi koje smo imali priliku čuti u ovih posljednjih desetak dana, koji su javno prezentirani pisanim elektronskim medijima, su u stvari samo povod. Ako primjećujemo svi skupa, recimo o budžetu se više uopće ne priča, ali će naravno oni koji su trenutno na razini države osjetiti nedostatak sredstava koji nedostaju u budžetu koji je usvojen. Dakle, ti budžeti i slične stvari nisu bile ozbiljan. Ozbiljan razlog, to su bili samo povodi za nerazumno napuštanje
u ovom trenutku koncepcije platforme koja je već počela da daje neke pozitivne rezultate. Šta je konačan povod? Naravno, bit će potrebno određeno vrijeme da se to vidi, ali pretpostavljamo da su neispunjena obećana od strane jedne partije koja je jednostrano napustila platformu i naravno zbog toga pad mogućeg rejtinga zasigurno bili jedan od razloga zbog kojih je trebalo pokrenuti jednu novu političku kako bi se u stvari u drugi plan stavila ekonomska kriza i odnosno potreba da mnogo ubrzanije radimo na evropskom putu i da mnogo ubrzanije radimo na realizaciji projekata koji će u ekonomskom smislu podići standard građana federacije. Gospodine Zviziću, hvala vam lijepo što ste bili gost Dnevnika TV1. Hvala vam.